Obilježena je 19. godišnica od tragične pogibije Arifa Pašalića, brigadnog generala Armije Republike Bosne i Hercegovine i komandanta 4. korpusa armije. Obilaskom mjesta pogibije i polaganjem cvijeća na mostarske šehitluke odata je počast Pašaliću. Cvijeće na mezar generala položile su delegacije Jedinstvene organizacije boraca i oružanih snaga Bosne i Hercegovine, te porodica i prijatelji. Arif Pašalić poginuo je 26. aprila 1998. godine u saobraćajnoj nesreći u Drežnici, 30 km sjeverno od Mostara. Prilikom odavanja počasti istaknuta je njegova velika uloga u ratnim sukobima 90. godina. Poručeno je da buduće generacije moraju čuvati sjećanje na one koji su svoje živote dali kako bi sačuvali identitet države u kojoj danas živimo. Ovo je generacija koja je borbu svoju vodila ovdje i svoje kosti ostavila ovdje kao zalog budućim generacijama. Što se Arifa tiče, on je i kreator i simbol naše borbe. On je, ja to volim reći, on je DNK naše borbe na ovim prostorima. Ipak je on kao visoki oficir došao, hajmo reći, na slabiju stranu. Znači, ali je bilo ono sigurno, znači, ime Arifa Pašalića je uklesano u samostalni mostarski bataljon, u prvu mostarsku brigadu, u 4. korpus. Znači, on je bio taj, jeli, prvi među nama i vjerovatno da nije bio taka ličnost, kao što je general Polutak rekao, vrlo hrabar, vrlo obrazovan, znali smo šta hoćemo na čelu sa njim.